Dobar dan, poštovani gledatelji. Dok je u zapadnim zemljama pušenje godinama u silaznom trendu, u Hrvatskoj i dalje ovu opasnu naviku ima 25% populacije, a mnogi od pušača na dan popuše više od jedne kutije, odnosno 20 cigareta. Hrvatski dan bez duhanskog dima obilježava se na Pepelnicu, prvi dan Korizme. U Osijeku su na Trgu Ante Starčevića zdravstveni djelatnici, kao i udruge i medicinska škola, građanima dijelili informacije o štetnosti pušenja kako bi ih motivirali da u korizmi probaju prestati. Ono što povezujemo najčešće sa pušenjem je rak pluća, tako da je novo oboljelih u 2021. na razini županije bilo 243 osobe, a 2022. je 209 osoba preminulo od posljedica samo raka pluća. Naravno da uz pušenje vežemo cijeli niz bolesti kao što je rak dojke, rak debelog crijeva, rak mokračnog mjehura, pa i neke druge bolesti koje nisu maligne, na primjer kronična opstruktivna bolest pluća koja je isto tako značajna. Kad mi je bilo zlo došlo, onda sam to nekako prekinuo. 15 dana sam muku mučio i prekinuo i hvala Bogu ne pušim, ali imam dve fleke, rupe na plućima, uvijek mi se javlja kašalj dok se preladi malo klima. I zato bih preporučio, nemojte pušiti, narode, bolje popiti čašu rakije nego cigareta. Blagdanom Pepelnice, odnosno čistom srijedom, kao što smo već spomenuli, započinje vrijeme korizme. Dan je ovo kada se molitvom, pokorom i postom vjernici podsjećaju na prolaznost života te počinju duhovne pripreme za najveći kršćanski blagdan Uskrs. U svojoj propovjedi župni vikar Osječke župe Svetih Petra i Pavla, velečasni Marko Obradović, upozorio je kako motivi odricanja i posta u korizmi ne smiju biti individualni i sebični. Isto je tako naivno i hod uslijepo, ako ćemo se mi nečega odreći ovih 40 dana i onda s time nastaviti živjeti nakon Uskrsa. Tu najpoznatiji su poroci odricanja od cigareta ili alkohola, pa onda nakon Uskrsa i uskrsnom vremenu kao da poduplamo tu dozu koje smo se odrekli. To je isto tako promašeno i usuđujem se reći vrćenje u krug. Danas je i Valentinovo, a da ljubav treba njegovati svaki dan najbolje znaju oni koji su sudbonosno uzimam rekli prije više od pola stoljeća. Uz pjesmu, ples i druženje visoke bračne obljetnice u povodu Dana zaljubljenih proslavili su belišanski parovi, a grad je za njih priredio razne iznenađenja. Ove godine slavimo 50 godina braka. Krenulo je davne 72. do 74. smo se hodali, zabavljali i 74. se vjenčali. Imamo krasnih dvoje djece, četvoro unuka i svakome bi poželila ovakav brak. Mi na ovaj način zapravo želimo evo u povodu Valentinova koje se evo u moderno vrijeme slavi kao dan zaljubljenih. Želimo zapravo pokazati kolika je vrijednost zajedničkog života, obiteljskog života, braka koji je evo ustrajan. Osim novčanog dara gdje će svaki bračni par dobiti nagradu od 100 eura, isto tako ih darujemo sa različitim kućanskim potrepštinama koje su, rekla bih, tradicionalno bile i nekada i darovi na svadbama. Sport. Rukometaši Nexa ostvarili su veliku pobjedu na otvaranju drugog kruga EHF Europske lige. U dinamičnoj i neizvjesnoj utakmici do samog kraja na svom su terenu u Našicama svladali švedski Sevehof rezultatom 29-28. Vremena za odmor nema jer u subotu slijedi nova utakmica. U prvom kolu paket 24 Premijer lige, Lige za prvaka, Gromovi gostuju u Sesvetama, a nakon toga već u utorak u Europskoj ligi igraju protiv Gorenja. Sevehof je pokazao sve ono što sam govorio prije utakmice, znači kažnjavao je svaku grešku koju napraviš, kažnjavao je svako ne maksimalno vraćanje nazad sa brzim pogotcima i to su danas prezentirali. To je jedna mlada poletna ekipa koja ima glavu i rep, koja zna kako i šta i stvarno kažnjavaju. Zato je iz tog aspekta meni još više znači ta pobjeda.
Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano, povremeno uz više oblaka. Vjetar će biti slab južnih i zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura će se kretati od 1 do 3, a najviša dnevna od 12 do 15 Celzijevih stupnjeva. U petak će biti pretežno sunčano. Puhaće slab do umjeren jugoistočni i istočni vjetar. Temperatura ujutro između 1 i 4, dok će se dnevne vrijednosti kretati od 14 do 16 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala na pozornosti i doviđenja.